Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo vam pokazati kako se mi to bavimo poljoprivredom. Danas je tu sa mnom moj brat Eldar. Ćao. I moja mama. Ćao! Danas ćemo pokazati kako mi se to bavimo poljoprivredom. Da, u poljoprivredu, znate, spada sve od voća i povrća. Dakle, to ćemo... To ovako izgleda kod nas bašta, a dakle to ću vam malo detaljnije pokazati. A sada, na mama pozdravi onog koga ima, molim te pozdravi. Svog brata u Švicarskoj, njegovu porodicu, svog bra... Americi, da. Rodbinu. Širom svijeta svoju rodbinu pozdravljam. Da. Naravno pozdravljam naše obožavatelje. To jest gledaoca, mislim na to, i jedan pozdrav da ne izostavimo za mog Dajđu Hakiju koji se nalazi u Sloveniji, jel' tako? Jeste, i Dinu u Sloveniji. Da, i Aldinu, da. Šta ti kažeš, Eldare? Hajde sada da malo provedemo drugari kroz našu njivu, šta kažete? Može. Dakle, hajmo krenuti odavde. Skini Evo, samo sekunda. Kuna. Dakle, sada krećemo od luka. Ovdje se nalazi kakav luk, mama? Crni luk. Ovdje se nalazi crni luk. Ovdje isto crni luk. Evo ga. Pa se ovdje nalazi bijeli luk. Evo ga ovdje još bijelog luka. A šta se ovdje nalazi, mama? Jel? Grah. Ovo je grah. Ovamo je krompir. Evo ga odavde, odakle je mama. Se je krompir do gore. Dakle, sada idemo pokazati tamo dalje. Hopa. Ovdje je kukuruz. Dakle, evo ga ovdje. Evo ga ovdje još kukuruza skroz do tamo. Ovdje tek treba da posijemo još kukuruza. Ovdje je... Šta je, mama, ovdje? Ovdje. Šta? Ovo je... Buranija ili grah, mama? Ja, grah. Ovo je grah. Imamo, još ću vam dole pokazati. Vidite ovo dole. To nam je grašak. Sada ću vam malo bliže pokazati. Evo ga, ovo je grašak koji treba da se popne uz ovu mrežu. Ovo je graša koji treba da se poplje uz ovu mrežu. A ovdje se nalazi mrkva. A ovdje su nam tikve. Tikve. Evo jedne tikvice mali. Ovdje je cvekla. I tamo planiramo posijati, znate šta? Planiramo posijati krastavice. Evo je Eldara kako se smjestio pod kišobran. Dakle, da i ja sjednem Eldare pod kišobran, molim te. Može. Eh.
Ovo je bilo sve za, to je bilo sve za ovaj video. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se, podržite nas tim lajkom. Pritisnite zvonce za... obavezno zvonce. Pritisnite zvonce za obavještenje kada izbacim novi video. Ćao!